dobro. Šta? A? Što je to? Stručnjaci smatraju da ovi šišmiši iz ove jedne špilje mogu pojesti čak 120 tona kukaca u jednoj noći. To je otprilike poput putničkog zrakoplova. Mojci, mušiće, komarci. Možete li zamisliti koliko ih je potrebno za 120 tona u jednoj noći? Samo na tebi ovo je jedna od najvećih predatorskih sila na planetu. Vidi. 20 milijuna. Šta je? Pa jesam. Jesi ti glup?